I evo, vratila sam se kući. Sada ću vam pokazati što sam to uzela. Pronašla sam onaj ormarić sa regalica po god sa knjigama koje možete besplatno uzeti. Onda sam je uzela ove tri knjige jer su mi se činile onako estetski lijepe. Ovo je Dr. Ferrier. Taylor Caldwell, roman. To je ova knjiga. Zatim imamo Atlantic Transfer, Heinrich Matthiessen. I imamo Unter dem Kalanderbaum. Evo ga. Jako su lijepe, pa sam ja eto uzela. Mislim, imam ja ovdje kod blizu moga stana, imam isto taj regal sa tim knjigama, pa ću normalno neke knjige odnijeti. Pa, krenimo. Šla sam u iransku trgovinu, malo su se iskrivili. Ili ti prezijesku, i uzela sam lavašek. To vam je boče, u principu, to vam je, kako bi rekla, to vam je kao kaša od boča, ali je prešana. Ova je sa višnjom ili trešnjom, nikad ne znam. Ovo je multifruit. Ovo je sa šipkom. I ova je sa marelicom. S tim da ću ove dvije i ovu multi ću mami poslati. Tako da ona proba. A ova je meni sa višnjom ili trešnjom. Kako god. Zatim, ovo nisam ja nikada jela. Ovo je za one koji znaju šta je dud. Eto vam je u Iranu slastica i ovo je sušeni. Tako da, eto. Jako je fino, meni se baš sviđa. Okus stvarno je. Onako. Sušeno voće. I onda sam bila u Milleru i uzela sam par stvarčica tamo. Uzela sam ove precle sa rajčicom i začinima. I ova je sa medom i medom senfom i lukom. Zatim sam uzela ove bombe za kupanje, za kupku. Ova je Exotic i ova je kao slatka. Jako lijepo mirišu. Ova je sa kakao korom, sa kakao maslacem i shea maslacem. A ova je sa hibiskusom, kakao maslacem i shea maslacem. Bile su, mislim, 2 eura. I evo ga, ovako izgleda, jako je lijepa. I jako lijepo miriše. Bila je još jedna sorta, ali ne znam. Meni se nekako ovo svidjelo. S tim da ova ljepše miriše od ove, a to je vjerojatno zato zbog tog cvijeta. Eto. Zatim sam uzela ovu patku za WC školjku. Dva imaju, ovo je u stvari punjenje. Dva ova i ovo je nekakav tropical miris. Pa sam uzela, ovo je šampon za pranje kose, normalno. Ovo je piše Loken, pretpostavljam da je za
Da, za valovitu kosu. To je njihova kao prirodna kolekcija. Zatim sam uzela ovu Terra Naturi maskaru. Samo da ja vidim da li je fokus. Hvata, ok. Terra Naturi maskaru, to je Extreme Volume. Bila je negdje oko 3,5 eura. A ja vam već duže vremena, nekih par mjeseci, uzimam onu od Lancoma. Ne znam sad točno kako se zove, ali ona je jako dobra. Ali, pošto ja maskaru koristim svaki dan većinom, meni se ne isplati mi se davati 30 eura za maskaru, zato što bi ja trebala realno svaki mjesec kupiti drugu maskaru, novu. I odlučila sam probati ovo da vidim kakva je, jer opet i ovo ako kupim svaki mjesec, kako bi rekla, ja za 3 mjeseca potrošim toliko koliko bi potrošila za jednu od Lancoma. Meni je jedino bitno kod maskare da se ona lako skida, znači da se lako otopi sa očiju, normalno sa uljem za skidanje šminke. I zadnja stvar, to je zadnje dvije stvari, su ove vrećice. Ovo su vrećice za, evo piše, za voće, povrće i kruh. Znači ovdje su imaju kao dvije ove mrežaste vrećice i jedna je normalna. Prepostavljamo za kruh. Da, evo ova je za kruh vrećica. I ove dvije su za voće i povrće. Ne znam, pokušavam eto što više koristiti ove višekratne stvari. Pošto eto, ja si pokušavam što racionalnije sve trošiti. I ove su bile 1 euro u Milleru, bile su na sniženju. Kaže da je 100% od pamuka i što još kaže, organski tekstil. Evo, set vrećica za očuvanje svježine, dvije mrežaste vrećice za očuvanje svježine i jedna vrećica za očuvanje svježine. Težina vrećice otisnuta je na ušivenoj etiketi. Ekološka alternativa plastičnim vrećicama koja se može ponovo koristiti. Evo tu piše gdje je proizvedeno, za koga je proizvedeno. Evo ovdje piše isto 100% pamuk i piše da je vrećica teška 25,5 grama i ono što je jako dobro je to da se te vrećice mogu prati na 30 stupnjeva. Da, ove imaju 26,2 grama, ove mrežaste, a ova što je baš od tkanine ima 25,6 grama. Tako da sam ja uzela dva ova pakiranja da vidim kakve su, a mislim ako ne budem koristila za voće i povrće ili ti kruh, koristit ću ih za nešto drugo. I eto ga, to je to. Nadam se da vam se video svidio. I što sam vam sada pitala? Sam vas pitati gdje sam, mislim sad sam se sjetila pošto su ovo jeli 100% pamučne vrećice. Mene zanima gdje ima zanači čarape koje su 100% pamuk. Znači ja nisam vidjela čarape 100% pamuk. Ja se ne sjećam iskreno. Sve su nekakva mješavina, sve to meni ništa nema veze sa pamukom. Nekako imam osjećaj da su pamučne najbolje i je također jednostavno diše u pamučnome i s time da ja nosim jeli ove kao stopalice skroz, ali mislim dobro manje više, ali nisam nigdje uspjela naći 100% pamučne, pa eto ako vi znate gdje slobodno mi javite pa da isprobam. Eto ga, to je to. Hvala vam na gledanju ovog videa i vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav!